500 g glatkog pšeničnog brašna, samo 2 do 3 g suhog divog kvasca, mala žličica, 5 g soli, 2,5 decilitra, to je 250 ml mlake vode. Pripazite, voda ne smije biti vruća. Velika žlica jabučnog octa ili soka limuna, to će dati specifičnu rahlost i hrskavost u kombinaciji sa idealnom i potrebnom mekoćom. 2 velike žlice ulja, dodajte polovicu brašna i miješajte oko 2 minute. Sada dodajte polovicu preostalog brašna i nastavite dobro miješati. Netko kaže kuhati, kutlati ili klofati tijesto, 2 do 3 minute. Sada dodajte preostalo brašno i podignute tijesto, to jest odvojite ga od posude kako bi ga ručno preklapanjem lakše umjesili. Kao što vidite, nije ljepljivo i prilično je tvrdo, a tako treba i biti. Ako ste se držali recepta, dobit ćete oko 770 g tijesta. Vrlo malo brašna da se ne zalijepi za posudu. Ostavite da se diže 40 minuta. Promjesite, pa podijelite tijesto na 2 jednaka dijela. Dimenzije su 60 x 20 cm, 100 g špeka, slanine ili pancete u nedostatku. Sa drugim dijelom tijesta ponovite postupak. ...50 ml ili pola decilitra mlake vode, velika žlica ulja. Ne trebate uopće čekati da se dižu i slično, odmah stavite peći u prethodno zagrijanu pećnicu 12 minuta na 250 stupnjeva, bez ventilatora na vrući zrak. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali i preporuke za brojne slične izvedenice koje bi volio da pogledate i naravno probate.